Dobar dan svima, danas ću vam pokazati kako da u Logitech Gaming software pokrenete, odnosno namjestite profil za igranje, točnije složite. Znači ako idemo ovdje u Logitech Gaming, odnosno Logitech Gaming software nam trebamo iti ovdje i kliknuti, pošto sad ja imam samo ove dvije igre, i kliknemo, pa ću vam na primjer pokazati za Farming Simulator 2019. Kliknemo ovdje na kvadratić, ovdje kako nam se profil bude zvao, tipa na primjer neš bez veze. Ovdje kliknemo na plus i sad znači moramo tamo gdje nam je igra spremljena, a to je u ovom slučaju Steam, pa Steam Apps, pa ja mislim da Common, da, tu imamo Farming Simulator na primjer, i ovdje ne dodajemo kao ovaj neki ovaj ili ovo, znači nego imate ovdje u x64, znači evo, i to nam se pokaže i sad otvori, međutim ja sam već napravio. I onda znači kad budete imali tu profil, samo si prebacivate, tipa ako idete igrati Euro Truck Simulator, tu si prebacite i postavke će biti za Euro Truck Simulator. Ako ovdje prebacite, ovdje vam znači ima pak postavke za drugu igru. Tako da bit u bita ovdje, znači dok idete na ovaj plus, tamo gdje imate instaliranu igru, ako imate sa Steama igru, najbolje bi bilo da uključite na primjer Steam, pa sad ovdje u svojstva i ovdje vidite local files, browse local files, i znači aha, ovdje imam my PC, na D Steam, Steam Apps, Common, Farming Simulator 2019 i znači evo ga, tu je. Tako da evo, i na taj način možete vidjeti. Tako da nadam se da sam vam pomogao, pa se vidimo u nekom od sljedećih klipova. I ne zaboravite se subscribe-ati na kanal i udariti po tom lajku. Ćao!